Pa ima raznih prekršaja, najčešće su pretjecanje preko pune linije, Evo trenutno, koliko nam uređaj pokazuje, imamo vozača koji prekoračuje dozvoljenu brzinu. Ako vidite ovakav znak ispred sebe, ovakav automobil, najvjerojatnije ste učinili neki prometni prekršaj. Eto, u ovom trenutku policija uvjerava vozača da je zaista učinio prekršaj i naravno pokazuje mu onu snimku.